Moje ime je Nusret Sivac. Rođen sam 19.8.1947. godine u Prijedoru, gdje sam živio cijeli svoj život. 20. juna su opet došli po mene. Opet ista ekipa, Ranko Kovačević, Bato, koga znam dugo, dugo godina. Rekao je opet ideš s nama, ali ovaj put nije greška. Mi smo policijskim kombijem došli opet u logor Omarsku. Postrojili su nas opet uz stakleni zid na restoranu. I Krle je rekao stražarima koji su skupili tu opet kao vukovi da nas tuku. Kad je vidio u kakvom smo stanju, rekao je ove, ne treba da nas tuči, smjestite u garažu. Zajedno sa mnom na pisti je boravio moj prijatelj i komšija Asmir Crnalić, koga smo zvali Vičo. On je dugo godina bolovao od nervnih napada i ja sam se zaprepastio kad sam i njega vidio na pisti da leži. Negdje sredinom jula, kad su žege stvarno bile nesnosne i kad smo mi po čitav dan morali ležati na onom asfaltnom platovu, negdje iz prvih redova na pisti se čuo žamor i graja. Mi smo svi pogledali u tom pravcu i vidjeli Asmira Crnalića, Viču, kako je ustao bez odobrenja stražara i kako iz jedne flaše u kojoj nije bilo ništa simulira da pije vodu. Kasnije sam doznao da je on tražio od stražara da ga pusti da ide do sebi da natoči vodi, a stražar nije dao, onda je on simulirao i kao tu vodu pljuvao na asfalt. U jednom trenutku je počeo da igra, da pleše, da stepuje. Čuo se žamur, graja na pisti. I čak si stražari vikali, de još malo igraj, de još malo igraj. On je jadan igrao, jer je imao nervni napad. Da bi poslije kratkog vremena neko stražara istrkao iz one upravne zgrade, zgrabio ga i odveo ga prema Bijeloj kući. Taj stražar koji ga odveo do Bijele kuće, smjestio ga u prvu prostoriju lijevo i upravo se vraćao prema upravnoj zgradi kad smo mi začuli rafal, kratki, jedan dugi. Svi smo se okrenuli i pretpostavljali smo šta će se dogoditi. Zatim je neko od stražara rekao lez dole, mi smo morali leći dole. U prvom smo trenutku vidjeli stražara koji je bio uvijek karakteristično obučen. Na sebi je nosao nekakvu kokišnu kabanicu sa onom kukuljačom, koji je uvijek stražario na stražarskom mjestu između restorana i Bijele kuće, da je on pucao u pravcu Bijele kuće. Poslije našeg ležanja na pisti potrbuške, došla je komanda da možemo sjesti. Neko od ovih logoraša za pisti ustao, ali nam je bilo svima jasno. Mi svi smo vidjeli da negdje ispod Bijele kuće, ispod jednog od prozora na Bijeloj kuće leži nepomično tijelo Asmira Crnalića Viče.